Dobar vam dan i dobrodošli u novu emisiju. Nakon starih i iznemoglih, danas se družimo s mladima i razigranima. Prošli put smo posjetili Caritasov starački dom u Banja Luci, a danas donosimo lijepu priču iz Caritasova vrtića Sveti Josip u Mostaru. Razgovarat ćemo s ravnateljicom ove ustanove, časnom sestrom Marijom Jovanović, pedagoginjom Martinom Bošnjak-Rajić, s dvije odgajateljice, s dvoje roditelja i naravno s onima zbog kojih smo ih i posjetili, dječicom iz vrtića. Znam da ne sumnjate kako će današnja emisija biti interesantna, jer djeca vrtićke dobi su uvijek takva, razigrana, poletna, vedra i otvorena srca. Nakon svih razgovora ćemo vam prenijeti i po jednu točku iz svake skupine ovoga vrtića. Od ponedjeljka 17. svibnja 2021. s radom je započeo treći tim kućne njege za stare i bolesne osobe Caritasa Mostar. Ovaj tim pokrivat će područja Širokobriješkog, Ljubuškog, Grudskog i Posuškog dekanata. Održana je i virtualna regionalna konferencija Caritasa Europe. Na ovoj konferenciji su sudjelovali predstavnici 46 nacionalnih Caritasa, a Bosnu i Hercegovinu je predstavljao aktualni ravnatelj Monsignor Tomo Knežević. O ovim vijestima na kraju emisije opširnije. Pozivamo vas, poštovani gledatelji, da ostanete uz naš program. Svaku emisiju počinjemo uvodnim prilogom, pa ćemo tako učiniti i danas. Slijedi uvodna priča o dječjem vrtiću Sveti Josip. Pod kraj 1994. godine njemački je Caritas odlučio novčano pomoći izgradnju Caritasova dječjeg vrtića u Mostaru. Tada, suočeni s ratnim traumama, koje su na osobit način ostavile traga na djeci, cilj je bio tim mališanima kojih je život započeo u ratu i bio prožet ratnim strahotama, uz kvalitetan odgoj ponuditi miran i siguran kutak. A mališani kakvi tada, takvi i danas. Kako se ti zoveš? Mihael Sandik. Mihaele, kako je tebi ovdje u vrtiću Sveti Josip? Super. Što sve radite u jednom danu? Sve tamo igramo nogomet, igramo se Lego kockicama. A Mihaele, ti ćeš sada poći u školu, raduje li te to? Da. I što misliš, što ćete u školi raditi? Hoće li biti slično kao u vrtiću ili nešto drugačije? Ja mislim nešto drugačije. Vrtić se zove Sveti Josip. Znaš li po kome je ovaj vrtić dobio ime? Tko je bio Sveti Josip? Isusov tata. Ja se zovem Marta Žarić. Marta, kako je tebi ovdje u vrtiću Sveti Josip? Fino. U kojoj si ti skupini? U suncokretima. I što vi radite svaki dan? Koje aktivnosti imate? Igramo se i plešemo i družimo. Možeš li mi reći kako se ti zoveš? Filip. Filipe, kako je tebi u vrtiću? Najbolji. I šta radiš ti ovdje u ovoj skupini s tetama i s prijateljima? S prijateljima. Igramo se u vrtiću. A voliš li biti više u prostoriji i zatvorenoj skupini ili u vrtu? U vrtu. U ime mjesne crkve u Hercegovini, a prema uzoru na ostale Caritase u svijetu, danas daju svoj doprinos na području ranoga odgoja djece, u ozračju ljudske i kršćanske ljubavi, što se itekako može primijetiti u ovome vrtiću. Vjerovanje, vjerujem u Boga Oca svemogućega stvoritelja neba i zemlje i u Isusa Krista, Sina njegovog jedinoga Gospodina našega, koji zače po Duhu Svetom rođen od Marije Djevice, buče po Poncijom Pilatu, zaspe tuga i pokopio se na pakao, treći dan uskrsno od mrtvih uzašao na nebesa, sjedio s desnog Boga Oca svemogućega doće, doć, sluti, živi i mrtvi, vjerujem Duha Svetoga u Svetu Crkvu Katoličku, Aš bilo svetih oprošćenja grijeha, osker sluča tijela i živo vječni. Amen. Nakon odlaska sestara, službenica milosrđa Ančela, koje su od siječnja 1997. godine ravnale Caritasovim dječjim vrtićem Sveti Josip, sestre Franjevke od bezgriješnoga začeća iz Dubrovnika spremno su prihvatile i nastavile taj apostolat u rujnu 2015. godine.
U dječjem vrtiću Sveti Josip su zaposlene odgojiteljice koje se permanentno educiraju iz područja ranog rasta i razvoja djece predškolske dobi. Pitali smo ih što im znači ovaj posao. Odgajatelj brine i skrbi o djeci dok su u vrtiću, on je aktivni posmatrač i pomagač u igri, učenju i odgoju djeteta. On osluškuje djetetove potrebe i mogućnosti i na osnovu toga mu stvara poticajno materijalno okruženje u skupini kako bi se u cijelosti razvilo. Uskoro će biti upis u nove akademske godine, neki koji gledaju u emisiju možda razmišljaju o upisu za odgajatelja, što biste poručili tim vašim budućim kolegama? Pa ovako, odgajatelj ili teta u vrtiću, kako nas naša djeca vole nazvati, zapravo nema niti jednu lošu stranu. To je poziv prije svega i posao koji se obavlja vrlo odgovorno, vrlo zrelo i zapravo pun je ljubavi, uzajemne ljubavi koju od djece dobijete maksimalno i puno više nego što zapravo i dajete možda, ali trudite se davati svoj maksimum. Sami poziv sam osjetila odmah nakon završetka srednje škole, ali sam baš odlučila u jednom trenutku nakon svoje punoljetnosti da upišem taj fakultet i nastavila sam i magistrirala za odgajatelja tek od 2003. godine. Imate li svoju djecu i kako se sve to preslikava u obitelj? Naravno, imam svoju obitelj, svoju djecu, dječaka i djevojčicu i može se sve izorganizirati, lijepo funkcionirati, raditi u vrtiću, pomagati djeci u vrtiću i naravno svojoj djeci i obitelji. A ipak posao donosi neku svoju težinu, određenu, puno djece bude tijekom dana i kada se dođe kući ponovno među malu djecu, kako se to uskladi? Teško, ali ide u svu moju volju i ljubav prema djeci, sve se to uspije izorganizirati i ovo je u biti poziv, nije zanimanje, nije ništa drugo i zato ga uspijevate i raditi. Na površini od 1357 metara četvornih vrtić ima 5 igraonica, vlastitu suvremeno opremljenu kuhinju, multifunkcionalnu dvoranu i prostrano dvorište. U nastavku emisije razgovaramo sa sestrom Marijom Jovanović, ravnateljicom Caritasovog vrtića Sveti Josip u Mostaru, kojoj želimo dobrodošlicu u emisiju Dobro je činiti dobro. Hvala vam lijepa. Sestro Marija, molimo vas da nas podrobnije upoznate s ovim vrtićem, kada i zašto je osnovan. Nalazimo se u vrtiću koji se zove Vrtić Svetog Josipa. Potkraj 1994. godine na inicijativu Caritasa naših biskupija, a u suradnji s Caritasom iz Njemačke, koji je novčano pomogao ovu izgradnju, počelo se sa izgradnjom vrtića. U tom vremenu, dok su se još osjećale ratne traume, bili su pogođeni svi ljudi, a osobito su ostavile trag na djeci, na mladim obiteljima, na djeci koja su se rodila u tom vremenu. Ideja crkve, odnosno Caritasa, bila je da se stvore uvjeti i da se izgradi jedan vrtić kako bi se osiguralo mjesto na kojem će djeca boraviti u miru i sigurnosti. Vrtić je prostran i lijep, izgrađen na velikom prostoru, imamo 5 igraonica ili boravaka, svaka od tih igraonica ima odvojenu spavaonicu. Također imamo suvremeno opremljenu kuhinju, imamo i multifunkcionalnu dvoranu u kojoj se odvijaju različiti kulturni programi, sportski. Imamo lijepo i prostrano dvorište u kojem djeca rado borave. U tom dvorištu djeca istražuju i uče kroz igru. U ime mjesne crkve, znači, mi djelujemo na području ranog odgoja i obrazovanja djece u duhu kršćanske i ljudske ljubavi. Naš vrtić, budući da zadovoljava sve normative i standarde, priznat je i od Ministarstva prosvjete, znanosti, kulture i sporta naše županije. Mi, dakle, planiramo i izvodimo program primjeren djeci ranog rasta od 2,5 godine do 6. godine života. Taj primarni program, znači, obuhvaća njegu
odgoj i obrazovanje, zdravstvenu zaštitu, prehranu, socijalnu skrb koja je prilagođena potrebama i mogućnostima djece te dobi. Primarni program imamo u tri dijela, znači imamo cjelodnevni s produženim boravkom za roditelje koji dugo rade, imamo 10-satni ili kako mi kažemo cjelodnevni program, imamo poludnevni program za roditelje koji možda mogu ranije preuzeti svoje dijete, znači 6 sati. Uz ovaj primarni program mi nudimo i ostale ili dodatne programe, na primjer program ranog učenja stranih jezika, njemačkog i engleskog, zatim različite kulturne programe, likovni, glazbeni, scenski, koji su uključeni u primarni program i tete ih izvode. Zatim vjerski program, koji je nekako protkan kroz cjelokupno naše djelovanje, a osobito u pripremi za blagdane, pripremi za naše slavlje našega zaštitnika, a to je Sveti Josip. Također brinemo i zdravstvenom odgoju djece kroz različite projekte u kojima sudjeluju roditelji i stručni suradnici, zatim ekološki program i drugi prema zahtjevu roditelja. Koliko djece trenutno pohađa vrtić i u koliko su skupina raspoređeni? Vrtić može primiti 150 djece. Trenutno ih imamo 142 koji su raspoređeni u 5 odgojnih skupina, kako sam malo prije spomenula. U svakoj odgojnoj skupini rade po 2 stručno osposobljene odgajateljice, a uz odgajateljice također smo i mogućnosti primiti i pedagoge na staž, jer mnoge naše odgajateljice ujedno su i mentori, kao i naša pedagogica također prati rad pedagoga koji su na stažu kod nas. Ovaj posao, a rekla bih prije da je to poziv životni, zahtjeva cjeloživotno učenje i spremnost na trajnu formaciju. U tome stvarno mogu pohvaliti sve naše odgajateljice jer se rado odazovu i sudjeluju u stručnim usavršavanjima koje prate nova otkrića na području ranog odgoja i obrazovanja djece. Vjerujemo da ipak negdje imate tu evidenciju koliko je do današnjeg dana ukupno prošlo djece kroz ovaj vrtić i ako imate koji je to broj. Različito se bilježilo u matične knjige, ali prema nama dostupnim podacima to je 3215 djece. Doista jedan, možemo reći, impozantan broj. Vrtić je otvoren i za djecu sa smetnjama u razvoju, je li tako? Tako je. Naš vrtić ima otvorena vrata za svu djecu. Za svu djecu bez obzira na nacionalnu ili vjersku pripadnost, a također i za djecu s poteškoćama u razvoju. S njima najviše radi naša pedagoginja, jer je ona ujedno i specijalizirala to područje rane intervencije. Mi smo pedagoginju zatekli u vrtiću Sveti Josip, pa ćemo u nastavku pogledati što kaže pedagoginja Martina Bošnjak-Rejč. Dakle, dječji vrtić vrti sam po sebi odgojno-obrazovna ustanova i produžena ruka djetetove primarne obitelji i u jednom suradničkom odnosu partnerskom sa roditeljima možemo jako puno učiniti u ovoj ranoj dobi kada budemo zapravo i mi oni prvi koji primijete da s djetetom imaju nekakva odstupanja. U tom cijelom procesu možemo u ovoj dobi najviše učiniti kada dijete na vrijeme prepoznamo i pošaljemo na pravu adresu. Ono što je otežavajuće u radu jeste to što ne možemo u tim takvim okolnostima tada slijediti pedagoške normative i standarde koji propisuju, ovisno o stupnju teškoće djeteta, da se broj djece umanjuje u skupini za 2 ili za 4, jer mi se isključivo financiramo od uplata roditelja. S druge strane, ako je potrebno uključivanje asistenta, opet ide sve na opterećenje obitelji, jer nema gdje potražiti roditelj, dakle, tko da mu plati tog asistenta. To su sve neke otežavajuće okolnosti, ali mi smo ovdje otvoreni, dakle, za sve i u cijelom tom procesu naravno veliku podršku pruža stručni suradnik ustanove od roditelja, odgajatelja i zapravo u cijelom tom odgojno-obrazovnom procesu. Vidjeli smo što kaže pedagogica, a ono što je bitno naglasiti jeste da će uskoro počinje upis u novu školsku godinu, tako ćemo je nazvati. Sestro Marija, koliko se prosječno djece prijavi u vaš vrtić?
Pa evo, kad govorite o upisima, kod nas su upisi već počeli. Uvijek nam se prijavi veći broj roditelja sa zahtjevima za upis nego smo mi u mogućnosti primiti. Zato mi običavamo malo ranije krenuti sa upisima da bi roditelji koji nisu mogli upisati dijete u naš vrtić imali prilike upisati ga u druge vrtiće. Dakle, prijavi se puno više djece, imate li te brojke otprilike, rekli ste 150 djece ovdje može biti u vrtiću, koliko se otprilike prijavi? Pa prijavi nam se, ne mogu sad precizirati broj, ali rekoh uvijek više, mi ih možemo primiti uglavnom koliko imamo predškolaca. Ako imamo oko 45 predškolaca, znači ne možemo primiti više djece. Suradnja s roditeljima, kako ona teče, jesu li roditelji svjesni evo i tog podatka da ne možete primiti nego određen broj djece, da u određenoj skupini može biti samo onoliko koliko vam standardi dopuštaju, kako biste vi ocijenili suradnju sa roditeljima djece koji su vaši polaznici? Pa smatram da je transparentnost u našem radu i suradnja s roditeljima doista jako bitna. Mi smo kao jedna produžena ruka i sav naš rad sustavni na odgoju djece i obrazovanju zapravo samo je nadopuna onog primarnog odakle djeca dolaze, a to je obitelj. Važna nam je, zadovoljni smo s njom, a također želimo ulagati napore kako bi ona bila što kvalitetnija i bolja. Ona se odvija i do sada na različite načine, na primjer kroz informativne razgovore, koje prakticiramo već na početku kao inicijalne razgovore sa roditeljima novoupisane djece, također kroz razgovore u tijeku našeg odgojno-obrazovnog rada koji su pojedinačni, individualno konzultativni, kako ih mi zovemo, uvijek su naša vrata otvorena, tete su ili tako ih od milja zovu naši roditelji i djeca, uvijek tu za djecu, uvijek su spremni podijeliti informacije što je doista važno. Također radimo i na planu edukacije za roditelje, organiziramo pedagoške radionice, susrete s njima, pozivamo roditelje da se uključe u naše projekte i želimo da ta suradnja doista bude izvrsna. A roditelji su nam potvrdili sve ovo što ste vi rekli, pa stoga predlažem da u nastavku pogledamo izjave dvoje roditelja čija djeca pohađaju vrtić Sveti Josip. Vaša djeca su u vrtiću, koliko djece trenutno imate u vrtiću i dakle koliko godina surađujete sa Svetim Josipom? Da. Evo, imam tri sina i sva tri su bili polaznici vrtića Sveti Josip. 2012. godine moj prvi sin, najstariji, je krenuo ovaj vrtić. Evo, sve do danas stalno imam, jedan od njih je stalno u ovom vrtiću. Evo, sada je ovaj najmlađi predškolac i upravo evo, kroz šesti mjesec završavamo sa ovim, da kažem, životom sa Svetim Josipom u ovom vrtiću. Kroz tih 9 godina se je mijenjalo i ravnateljstvo, nove ravnateljice, je li se tu išta moglo osjetiti ili su te nekakve vrijednosti koje usađuju djecu ostale uvijek iste? Pa ono što se meni osobno ovaj vrtić, ono na čemu se temelji rad ovog vrtića je upravo ta neka vjersko-duhovna komponenta i ako hoćete u konačnici zagovor Svetog Josipa i to je ono nešto što je meni bitno i što radi čega sam se odlučila za ovaj vrtić. Tako da je to ono temeljno što nosi ovaj vrtić, tako da sve te neke promjene koje su se događale konkretno u skupini Bomare gdje su išla moja djeca, bilo je dosta izmjena teta, ali taj neki duh koji živi u ovom vrtiću je uvijek bio isti. Naravno, ne možemo ne dotaknuti aktualnu temu koronavirusa, nekakvih nemogućnosti ulazaka u vrtić, dolazaka po djecu. Jeste li kao roditelj mogli osjetiti po tom pitanju neki nedostatak suradnje sa tetama, ravnateljicom i ostalim osobljem? Iskreno, suprug je taj koji više je zadužen za taj dio dovođenja djece, ali apsolutno nismo ništa primijetili. Sve je bilo sasvim korektno iskomunicirano i nije bilo nikakvih problema. Moje jedno dijete pohađa ovaj vrtić već drugu godinu, imamo još jednu mlađu kćer koja će, ako Bog da, do godine po našim željama također ići u ovaj vrtić. Što je to što vas privlači u ovom Caritasovom vrtiću? Pa iskreno, ono, kada je došlo vrijeme da nam kćer krene u vrtić, raspitali smo se kod drugih roditelja i dobili smo sve dobre informacije o ovom vrtiću. Budući je kćer bila u dobnoj granici gdje je bilo baš na granici može li biti primljena ovaj vrtić ili ne, obzirom da isti ima dobnu granicu od 2,5 godine jer nema jasličku skupinu,
Bili smo presretni kada je kćer primljena i iskreno ove dvije godine boravka u vrtiću su nadmašile sva naša očekivanja, jer mislim da nema ništa ljepše nego kad ostaviš dijete, ostaneš apsolutno miran, znaš da je u sigurnim rukama i da joj prelijepo ovdje. Osim te sigurnosti o kojoj ste pričali, što je još što vas privlači ovdje? Pa gledajte, teško je djete tako ima 3 ili 4 godine reći ono šta ono uči u vrtiću, šta nauči i šta joj govore. Ali jednostavno u toj nekoj svakodnevnoj komunikaciji sa djetetom, druženju, nestvarno je koliko dijete napreduje u svakom pogledu, logično uz naš trud i rad s njom kod kuće. Znači, prvo je što ono što je najbitnije socijalizacija, druženje sa drugom djecom, što smatram da je apsolutno prirodno da dijete bude sa drugom djecom, odnos prema ljudima, odnos prema djeci, da dijete nauči dijeliti, da nauči pjesmice, priče, oblike, što sad uči, dakle i molitva što ovdje dosta rade, dakle dijete i to naučilo i neke dječje molitve i tako. Gospođa koja je malo prije bila sugovornica je rekla da otac na neki način više surađuje s vrtićem, evo i vi ste muškarac, ta dimenzija muškarca, oca u obitelji i suradnja s vrtićem je možda nekada bila nešto nepoznato, a sada se i to mijenja, dakle kako to ocjenjujete? Pa gledajte, iskreno, no, mislim da se uloga oca puno promijenila u zadnje vrijeme u odnosu na prije. Ajde, ja sam privatnik i posao mi je takav da sam često gospodar svog vremena i da mogu svoje vrijeme prilagoditi onom što je najbitnije za mene. Ne, to su naša djeca. Tako da u principu dijete ja skoro uvijek dovodim u vrtić, obzirom da je majka na porodinu, odnosno moja supruga, da ima drugo dijete, često i dođem po nju, tako da mislim da uloga oca u odgoju djeteta je, mislim, majku niko i ništa ne može zamijeniti, ali da je približno jednaka ulozi majke. I kada dođete po dijete, prosjeku koliko susretnete još očeva, koliko majki? Pa mogu vam reći, onaj dosta da sretnem očeva i ono što je često, recimo pogotovo u parku, ono da je jako često puno više očeva nego majki, jer vjerojatno majke obavljaju majčinske poslove, one poslove koje se smatraju ženskim poslovima, a očevi provode vrijeme sa djecom da bi majke bile slobodne da rade ono što je, kažem opet pod navodnicima, ženski posao i poslovi. Evo, htjela bih samo istaknuti da jedna od stvari kojim se zaista sviđa u ovom vrtiću je vrt koji koriste. Nisam sigurna koliko drugi vrtići imaju ovakve resurse i ovakvu tu vanjštinu ovog vrtića na raspolaganju. Svaki trenutak kada djeca mogu biti vani jako puno mi znači, jer živimo u stanu, u zgradi, tako da boravak sa prijateljima na otvorenom zraku je nešto što je također bitna komponenta u radu ovog vrtića. Naše iskustvo je da je vrtić divna stvar, da je vrtić ono što je prirodno, da djeca trebaju biti u vrtiću, logično ako roditelji imaju mogućnosti, da je to prirodno i jednostavno naša iskustva su predivna. Vidjeli smo roditelje i za kraj ovog razgovora tema vezana za financiranje i tete, ali ravnateljica je već u jednom dijelu spomenula da se vrtić financira od uplata za boravak djece u vrtiću. Postoje li ipak nekakva podrška javnog sektora i kakva su očekivanja vaša i Caritasa? Pa mogu reći, nažalost, ne postoji još uvijek. Ali ja se toplo nadam iz razloga što mi već djelujemo 25 godina u ovoj sredini, prepoznati smo po kvaliteti našega rada od strane struke, a i od strane roditelja. Financiramo se isključivo od uplata roditelja, što nije dostatno za održavanje i za naš kvalitetan rad. Znači, ovo je vrlo veliki vrtić, skrbi o djeci od njih 150. Vrlo su veliki troškovi života. Istina, naš osnivač i vlasnik je Caritas i on uvijek stoji iza nas, ali treba znati da je i Caritas, da se i Caritas financira isključivo od uplata domaćih ili inozemnih dobročinitelja. Stoga vjerujem da će oni koji su odgovorni doista naći načina da nam pomognu u našem radu. I ne samo vrtiću Svetog Josipa, nego i drugim privatnim vrtićima.
jer imamo situaciju da roditelji izdvajaju za obrazovanje, međutim njihova djeca ne mogu dobiti taj novac zato što su upisali djecu u vrtić koji nije financiran od lokalne zajednice. Naš vrtić Sveti Josipa, vjerujem i svi drugi vrtići, doista ulažu velike napore kako bi prihvatili naše najmlađe. Mi smo odgojno-obrazovna institucija, znači mi nismo mjesto gdje djeca samo borave i igraju se dok dođu njihovi roditelji. Taj odgojno-obrazovni rad, kako je dijete manje, je sve složeniji i teži. Trebamo stručne osobe, stručne suradnike. Kao što sam rekla, ta vjerska dimenzija je vrlo važna za naš rad, za vrtić Svetog Josipa, te vjerujem da mnogi roditelji upišu djecu u ovaj vrtić upravo zbog tih vrijednosti koje želimo usaditi našim najmanjima od najmanjih nogu. Evo, moja poruka je da je ovo predivan jedan poziv i da se nastavi što kvalitetnije raditi, traži angažman svih nas, djeca su naša budućnost, u njih treba ulagati ono najbolje što se može. Hvala vam lijepo što ste gostovali u emisiji Dobro je činiti dobro. Hvala vama i lijepi pozdrav svim gledateljima. U veliku dvoranu dječjeg vrtića Sveti Josip zbog pandemije koronavirusa zadnjih godinu i pol dana ne dolaze roditelji koji inače uživo promatraju sve priređene manifestacije. Roditeljima, ali i svim gledateljima ćemo zato donijeti po jednu točku iz svake skupine dječjeg vrtića Sveti Josip u Mostaru. Uživajte! Moj tata je dobar dan, dobro došli u našu skupinu Laptići. Mi ćemo vam pokazati kako se kulturno ponaša u prometu. Zdravo, ljudi.
Pred sam kraj emisije ovoga puta vam prenosimo dvije vijesti vezane za aktivnosti karitativnih organizacija u Bosni i Hercegovini. Od ponedjeljka 17. svibnja 2021. godine s radom je započeo treći tim Caritasove kućne njege za stare i bolesne osobe. Ovaj tim pokrivaće područje Širokobriješkog, Ljubuškog, Grudskog i Posuškog dekanata. Problem starih osoba bez adekvatne medicinske i socijalne skrbi izuzetno je prisutan i vidljiv na području čitave Hercegovine. Tome svjedoče iskustva prva dva tima Caritasove kućne njege, koja u svome radu nastoje redovito skrbiti za preko 150 korisnika. Svaki se tim sastoji od po jedne medicinske sestre i njegovateljice koje pružaju korisnicima sljedeće usluge: higijensku njegu, pomoć u kućanstvu, egzistencijalnu pomoć, medicinske usluge, različita posredovanja te posudbu pomagala. Treći tim kućne njege svoju bazu ima u Širokom Brijegu, u prostoru koji je Caritas dobio na korištenje od poglavarstva grada Široki Brijeg, a rad trećeg tima financiran je od Caritasa Biskupije Linz, Caritasa Gornje Austrije. Caritas Mostar zahvaljuje dosadašnjim dobročiniteljima kao i onima koji će to tek postati. Pozivaju se one koji mogu novčanim prilogom pomoći rad kućne njege za stare i bolesne da to učine uplatom na broj Caritasova žiro računa 338100220059 7215 kod UniCredit Bank d.d. Mostar. Umjesto u Andori, kako je dogovoreno izglasano još na regionalnoj konferenciji Caritasa Europa održanoj u Rimu 19. svibnja 2020. godine zbog prisutne pandemije koronavirusa COVID-19 diljem svijeta, održana je od 11. do 12. svibnja 2021. godine ovogodišnja virtualna regionalna konferencija Caritasa Europa. Ovaj način održavanja konferencije tjednima je pripreman, a održano je uz pomoć platforme za video i audio sastanke pod imenom Zoom Meeting. Na konferenciji su sudjelovali predstavnici 46 nacionalnih Caritasa koji su članovi Caritasa Europe. Konferencija je započela molitvom aktualnog predsjednika Caritasa Europa DDR monsignora Mihaela Landaua. Caritas Bosne i Hercegovine predstavljao aktualni ravnatelj monsignor Tomo Knežević. Nakon većinskog prihvaćanja dnevnog reda slijedila su razna izvješća za 2020. godinu prema rezultatima i područjima rada. Sva podnesena izvješća uz plodnu raspravu su prihvaćena. Nakon toga predstavljen je i prihvaćen plan za 2021. godinu. Na kraju smo još jednoga druženja. Nadamo se kako su vas današnje teme razveselile i ohrabrile, odnosno da su vam djeca iz Caritasova vrtića Sveti Josip, a kako to samo djeca znaju, pokazala kakvi bismo i mi trebali biti. Vedri, opušteni i zadovoljni onim što nam život donosi. Ako do sljedećeg susreta svi budemo takvi, činit ćemo dobro. A dobro je činiti dobro. Srdačan pozdrav!